Miljenko, vi ste rođeni u Čitluku. Da li nam možete ispričati vašu priču sa Međugorjem? Da, rođen sam u Čitluku 1968. godine. Imao sam 13 godina kad se Gospa ukazala. Prije toga, prije 1981. godine, bio sam jednom u Međugorju, na Križevcu, s mojom majkom. Pješice sam išao. To je bilo tamo 79. Malo dijete. I to je moje prvo iskustvo Međugorja. O Međugorju mi je pričala moja baka, ta očeva majka, Mila. Tako da sam imao u sebi čežnju upoznati to Međugorje. Ali Međugorje sam upoznao na najbolji način kad se Gospa ukazala. Bilo je to 24.6.1981. godine. Sutradan, 25. znamo da su se vidioci prvi put susreli s Gospom. A onda 26.6. sam ja čuo da se to dogodilo. Da se Gospa ukazala. Mi u obitelji smo čuli. Netko je došao, više se ne sjećam tko, i rekao to. I onda sam već 27.6. išao na brdo ukazanja i sa svojim prijateljima, školskim kolegama. I to je bilo, dakle, taj posebni jedan susret na brdu. Nekoliko koraka od vidioca, mnogo naroda, gužva, guranje čak. Svi su htjeli doći blizu, vidjeti što je to. Tako i ja, a bio sam malen, pa sam mogao vidjeti. Vidio sam vidioce, vidio sam djecu, vidio sam svoju generaciju. Vidio sam njihova lica. I to je ono što me posebno dojmilo, to je ono što mi je postalo u sjećanju. Odnosno što je ostalo u srcu. To je da njihova lica, dakle, ono kad oni gledaju, jer gledaju nekoga, to je nešto neopisivo, teško je za opisati, ali meni se duboko osjeklo kao nešto autentično. Autentično. Dakle, to je taj osjećaj. Kad ti osjetiš da je nešto autentično, da je to doživljaj, da to nema glume, to je to. I evo, to je. Onda sam naravno i sutradan išao na brdo ukazanja i preko sutra. I to je trajalo tako nekoliko dana. Onda sam ja morao ići u Vojvodinu, pošto sam bio dobar đak, pa sam dobio nagradno putovanje od mjesec dana. I onda meni je bilo mjesec dana, od 1.7. do 1.8. Onda sam se vratio. U meni su bila pitanja. Što je to? Je li to istina? Je li ono istina? Ali nisam imao telefona, nisam imao ništa. Tada nije bilo ništa, nismo se mogli čuti. Ali u meni je to pitanje bilo, živjelo. Je li to tako? Što se to dogodilo? I kad sam došao u Čitluk s autobusom, izišao vani, ugledao sam mog rođaka, Željka. Pita ga, rođak, je li istina ono što se dogodilo u Bijakovićima? Kaže on, jest rođak, istina je. Gospa se stvarno ukazala. Evo, to su ta prva iskustva moja. Znači, bili ste dečkić, sad ste odrastao čovjek i zapravo na neki način cijeli vaš život vi ste dali, posvetili nešto vezano za Boga, nešto vezano zapravo za Gospu. Danas ste župnik Međugorja već od 2012. Kako je došlo do toga? Znači, vi niste vidioc, ali vi ste jedan aktivan aktor, osoba koja u tome djeluje. Da. Dakle, ja sam jedan od mnogih, mislimo da nas ima preko 1000, koji su zvanje, duhovni poziv, osjetili ovdje u Međugorju. Ja i drugi, fra Miro Šego, susjed od vidioca, generacija njihova, sestra Marina Ivanković, susjeda, generacija i tako dalje. I mnogi drugi. Iz cijelog svijeta imamo preko 1000 svjedočanstva. Ljudi koji su ovdje osjetili da ih Bog zove u duhovni poziv. Svećenički, redovnički i tako dalje. Evo, ja sam jedan od tih. I, dakle, dolazio sam ovdje na misu. Pješice išao. Nisu me roditelji trebali na to poticati. Ja sam rado išao. Međugorje me privlačilo. I onda sam s vremenom osjetio da je Bog mene zove. I krenuo sam u sjemenište, u Visoko, Franjevačku gimnaziju.
ali gore nisam mogao zbog zdravstvenih razloga, klima je bila oštra i tako dalje, pa sam morao onda preći u Dubrovnik. I u Dubrovniku sam završio gimnaziju, onda sam obukao habet na Humcu, u novicijatu ušao godinu dana, onda sam išao u vojsku, tadašnju JNA, i onda na studij teologije u Sarajevo, Zagreb i Fuldu u Njemačkoj. I pred ređenje, đakonsko ređenje u Fuldi, ušao sam u jednu krizu. Osjetio sam tako nejasnoće, nije mi potpuno jasno. Je li to zaista moj put? Je li to zaista ono što Bog od mene traži? I pitanja su dolazile, dvojbe, sumnje, nejasnoće, kao magla neka. I u takvom stanju nisam htio ući, pristupiti ređenju. Nego sam smatrao da je potrebno da se to razbistri, raščisti. I onda tako razgovarao sam s tadašnjim provincijalom, pa Dragom Toljem, ali on je smatrao da trebam pristupiti, ući, rediti se, pa će se to s vremenom će se to razbistriti. Ali ja sam smatrao ne, da moram prvo da se razbistri, pa tek onda ređenje. Da to bude zaista potpuno odluka, zrela, potpuna. I onda sam tako sačekao još godinu dana. Čak sam bio pronašao i posao i studirao. Što ste studirali? Teologiju, nastavio sam. Nastavio studirati teologiju i nastavio tražiti. I onda dođem tu u Korizmi, prije Uskrsa, kući. Moji su isto znali za te moje dvojbe i sve to. I svi u provinciji su znali. Ali svi su mi dali slobodu, da ja, nitko nije govorio ni ovo ni ono, nego tako. I onda jedan prijatelj kaže meni, otiđi Fraslavku Barbariću. Te dvije riječi su sve promijenile. Dvije riječi. Što znači riječ? Dvije riječi su meni pokazale smjer. Ja prije toga s Fraslavkom nisam uopće bio u nekakvim odnosima. Dakle, smo se poznavali, ali nisam ja s njim komunicirao. Nisam imao takav ni pristup, ali smatrao sam ga malo i dalekim nekako. Međutim, te dvije riječi su otvorile, promijenile sliku o Fraslavku, imidž taj. I ja sam osjetio da to bi mogao biti čovjek kojemu se ja mogu povjeriti. I dođem u Međugorje, u crkvu uđem, s desne strane, kod ispovjedonica. I Fraslavko dolazi. Ono uvijek iza njega išli 10 ljudi koji se htjeli ispovjediti pred njim na mnogim jezicima. I kad mu gledao, raširio ruke. Ne pita me ni šta je bilo, šta se dogodilo s tobom, ništa. Zagrlio me. I samo kaže, večeras počinje seminar posta i molitve u kući mira. Ništa drugo nije rekao. Nije rekao dođi na seminar. Ne, samo rekao počinje seminar večeras. I ja sam otišao tamo. Ja sam otišao na seminar. I tu se dogodila promjena. Tu se dogodilo bistrenje, otvaranje očiju. Nestalo je magle, postalo mi je jasno kamo trebam ići, koji je zaista moj put. I tu sam onda odlučio potpunosti i mogao sam onda pristupiti nakon toga đakonskom ređenju. Dakle, Bogu hvala, kažem, za to iskustvo krize, tako da su krize nekad jako dobre. Krize u vjeri su jako dobre. Sumnje mogu biti jako dobre. Naravno, ako nastavimo hod, ako nastavimo rasti. Ja? Mnoge su kušnje danas u vremenu u kojem živimo, mnoge poteškoće. Ali te poteškoće mogu biti za našu vjeru jako dobre provjere, ispiti, odnosno mogu nam pomoći da učvrstimo vjeru, da još ojačamo se u vjeri. A naravno mogu nas odvesti od vjere. Sad je pitanje u kojem smjeru, što ćemo mi dopustiti. Ja. Evo, meni je ta kriza pomogla i Bogu hvala za to. I sjećam se, kad sam rekao Fraslavko, da sam ovo iskustvo imao, iskustvo otvaranja očiju. Iskustvo da sam drugčije čitao Sveto pismo, da sam drugčije razumijevao stvari, da sam drugčije gledao, da sam to iskustvo imao na početku studija teologije.
kako bih drugčije studirao. A on meni kaže, počni sada. Znači, da li je Fraslavko, po vašem mišljenju, bio taj koji je spasio vaše svećenstvo? Da li mislite da možda ne biste išli do kraja, da niste imali taj susret s njime? Tko zna, možda i ne bih išao dalje, jer ja sam bio u stanju tjeskobe, stanju vrlo nezgodnom, unutarnjem stanju, nejasnoće. I to, ali nije mi on pomogao. Fraslavko meni nije pomogao. Meni je on pomogao u tom smislu što me je usmjerio prema seminaru posta i molitve. On je to bio. On je takav bio. On je usmjeravao ljude prema iskustvu, ispovjedi, klanjanja i tako da. Posta, seminari posta i tako da. Evo, tako je meni, na taj način je meni pomogao. Da li vi mislite da biste postali svećenik i da nije bilo ukazanja u Međugorju? Da li mislite da biste imali poziv i tako? Jer ovdje puno ljudi imaju poziv, ovdje ima još dosta svećeničkih poziva na ovom području. Da, moguće da bih postao, moguće, jer atmosfera u mojoj obitelji je bila takva, vjernička, molili smo svako jutro, svako večer, išli na misu. To je bilo nešto sasvim normalno, sasvim razumljivo. I moja sestra je bila časna sestra i prije ukazanja i otišla u Franjevke, Melanija. Moj ujak je bio salezijanac, moj rođak, Fra Ivan, ujak Mirko, salezijanac, rođak Fra Ivan, on je bio Franjevac. Dakle, ambijent je bio vjernički i tako dalje. Moguće da bih ja i otišao, ali ne znam. Ja znam da je Međugorje meni pomoglo, naravno i moja obitelj, sigurno, jako važno, obitelj je jako važna, jel? Ali evo, Međugorje je dalo posebnu dimenziju i Međugorje je dalo smisao mom svećeničkom pozivu. To je jako važno. Dakle, da je to lijepo nešto, da je to nešto lijepo i da ima jedan dobar motiv, dakle, ja sam gledao svećenike što rade ovdje. Ispovjedaju, propovijedaju, ljude vode Bogu. I to je nešto što je na mene djelovalo jako dobro. Jel? Da i ja, evo, takav budem. Da li mislite da je to posebna, kao da ste bili tu trećeg dana ukazana, znači, je li tako nešto, je li 27. 27. dakle, evo. 24. 25. Znači, drugog, trećeg dana ste bili u Međugorju. Vidjeli ste kako Međugorje vas... Trećeg sam čuo, a četvrtog sam bio. Znači, odmah ste četvrtog dana ovdje dotrčali kao dečko i znači od početka tu ste od početka, sve znadete od početka. Znači, to vam daje jednu posebnu danas i snagu i iskustvo i sve da biste mogli djelovati tu gdje ste. Vi ste danas župnik Međugorja i to ste već župnik 7 godina. Da, to je jako važno iskustvo tih prvih dana, jer je tu počelo. To je snažno iskustvo. To je snažno iskustvo nečeg posebnog. Jer, naravno, to je jedan doživljaj koji je popraćen snažnim osjećajima. Jel? I znamo da osjećaji imaju svoju dimenziju, svoju važnost, ali da osjećaji su ipak nešto površno. Osjećaji su promjenjivi. Jel? I ne možemo graditi na osjećajima nešto, nego trebamo rasti. Ja sam morao rasti i proći kroz onu krizu. Ta kriza je bila jako važna za mene, jako. Jer ja danas kažem, ja ne znam što bih ja ljudima govorio bez iskustva te krize. Ne bih ljude razumio, ljude koji su u krizi. Kako bih ih razumio? Da sam nisam prošao i da sam nisam iskusio da je mene netko razumio, Fraslavko. Da je mene netko prihvatio, da je meni netko put pokazao. Zato ja sada onda mogu drugima pomagati. Ja? To je iskustvo, moje osobno. I evo, dakle, jasno da su ti prvi dani za mene bili inicijalno nešto
što je pokrenulo, jeli? Ali sam morao kasnije rasti, nastaviti hod, jeli? I dan danas trajno raditi na sebi, jeli? Kad ste počeli kad ste sreli prvi puta vidioce, kad ste počeli nešto pričati s njima, kad ste popili prvu sok s njima? Dakle, vidioce sam prvi put vidio 27.6.81. godine. Kad sam ih vidio, to je bilo nekoliko trenutaka, jeli? To je bilo jer mnogo je ljudi bilo, svi su htjeli vidjeti, guranje je bilo i tako dalje. Ja sam njih vidio za vrijeme ukazanja, kad su oni bili potpuno u ekstazi, potpuno posebno doživljaju, jel? I vidio sam i nakon tog iskustva, kad su kao izgubljeni, pod dojmom snažnim. To je bilo, dakle, evo kažem, to je bilo, za mene je to jedna riječ, autentično. To je moj prvi dojam njih. A onda kasnije sam se nastojao približavati njima, doći do njih, vidjeti ih. Vidio sam ih u crkvi, kako mole krunicu, kako mole 7 očenaša, Zdravo Mariju Slavodcu, nakon mise. Vidio sam ih ovako ponekad, bio sam i na ukazanjima, kad su bila u prostoriji tu u župnom uredu. I tamo u kapelici, u crkvi, i tamo sam bio. Tako, htio sam im se približiti, biti njima blizu. To je nekako mi to želja bila, jer su za mene bili posebni. Ja? Znači, vi razumijete sa srcem kad neki hodočasnici koji dođu u Međugorje žele se približiti vidiocima i nešto s njima razgovarati. Tako je, to je nešto dobro. To je nešto normalno, jel? Ta znati želja. Ta želja vidjeti ljude koji vide Gospu. Kako biti ravnodušan? Nemoguće. To je normalno, jel? Sad, ta znati želja, ja mogu ostati samo kod te znati želje, vidim vidioca, i gotovo. Ja? Ali ovdje se to ne događa, većinom ovdje, ja mislim da je to većini slučajeva, da ljudi su sa svojom znatiželjom onda otvoreni, otvaraju se, oni su raspoloženi za nešto više, jeli? Za Božju riječ, za molitvu, kad su na brdu ukazanja, kad su na Križevcu, kad su tu u crkvi, u klanjanju i tako dalje. Oni su otvoreni. Jer su otvoreni sa svojom znatiželjom, otvoreni nečemu višemu, transcendentalnom. Oni su otvoreni, oni žele vidjeti nešto. Jeli? U čemu je specifičnost Međugorja spram zapravo svih drugih hodočasničkih mjesta? Uvijek se Međugorje uspoređuje sa Lurdom i sa Fatimom, ali uvijek mi je interesantno zašto nikad se ne spominje recimo Kibeho, koji se je desilo točno u našim godinama, počelo je 1981. Znači, po čemu je Međugorje specifično od drugih mjesta o kojima se uspoređuje često, Lurd, Fatima ili, na primjer, također i Kibeho? Dobro, sva su ta mjesta posebna, Lurd posebna, Fatima posebna, Kibeho, Guadalupe i tako dalje, gdje se Gospa ukazivala. Ali Međugorje je posebno zato što je ukazanja još uvijek traju. Zato što je nazočnost Gospina ovdje još uvijek na poseban način prisutna. Ta nazočnost, njezina. Ta nazočnost koja sigurno djeluje na ljude. Na jedan poseban način. Gospa dolazi, s nama je i ona stvara ozračje jedno na taj način. Posebno da se srca otvaraju puno lakše. Da srca lakše osjete Božju prisutnost. Da srca lakše pokreću na ispovjed. Pokreću na promjenu. Dakle, ta Gospina nazočnost topi led u srcima. Mekša srca. Tako da su ljudi ovdje raspoloženi za molitvu. Ovdje lako mole. Ja mislim da je to upravo Gospina nazočnost razlog. Zašto već, po vašem mišljenju, 38 godina ukazanja Gospinog svakodnevno još 3 osobe, još 3 vidioca je vidi svaki dan? Ja mislim zato što još nam je potrebna Gospa. Zato
Gospod je s nama zato što nam je to potrebno. Treba nam. Još nismo završili. Gospod osjeća da nam je potrebna. Dakle, ona je majka koja je pod križem dobila zadaću da proširi svoju obitelj. Zadaću da svoje krilo primi sina Ivana. A u njemu, u Ivanu, apostolu, da primi sve nas, svu svoju djecu. I Gospa, dakle, je to prihvatila. I ona se brine za Ivana. Ona se brine za sve nas. Iz tog razloga ona dolazi k nama. Iz brige. Jer ona kaže na jednom mjestu, dakle, pitate se zašto ovoliko dugo sam s vama. Kaže ona, okrenite se oko sebe i pogledajte koliki je grijeh zavladao svijetom. Eto razloga zašto je ona s nama. Jer smo u problemima. Jer smo u krizama. Jer ne znamo puta naći. Jer ne znamo svjetla naći. U tamama smo raznim. Dezorijentirani. Vidimo kamo svijet ide. Jeli? Svijet ide prema provaliji. Svjestan je toga. A teško može zaustaviti svoj hod prema provaliji. Provaliji u smislu, dakle, kaže se do 2050. bit će oceani zatrpani plastikom. Plastikom. Dakle, mora će biti zatrpana plastikom. Dakle, mi ugrožavamo, mi režemo stablo na kojem sjedimo. Mi ugrožavamo prirodu. Prirodu iskorištavamo. Kao da smo zadnja generacija na svijetu. Mi tražimo da živimo na drugim planetama. Na Marsu i tako dalje. U isto vrijeme uništavamo planet nad kojim živimo. Koji nam je Bog darovao. Jel? Zato što smo izgubili Boga. Zato što smo prestali s Bogom živjeti. Zato što smo povjerovali đavlu. Sjetimo se one priče kada đava, Sotona ili zmija, simbol zloga, govori čovjeku i želi uzdrmati njegovo povjerenje prema Bogu. Povjerenje Adama i Eve. Nije to tako kao što vam Bog govori. Ja? I nudi čovjeku nešto lijepo, nešto privlačno, plodovi privlačni. Nešto, jeli? Dobro. Želi im dobro. Tako se čini. Isusu, je đava u pustinji, želi dobro. Isus je gladan. Želi mu dati kruha. Želi da bude poznat, da se baci, da bude senzacija, da bude poznat. On, dakle, želi dobro na izvan. Prvi dojam. Jeli? Ali čovjeka udaljava od Boga. I čovjeka vodi prema provaliji. Evo, toga čovjek nije svjestan. Dakle, Gospa je s nama jer nas želi probuditi. Jer nas želi nam oči otvoriti. Želi da prepoznamo da smo se udaljili od Boga i povjerovali lijepim ponudama zloga. Gospa u Međugorju često u porukama govori o Sotoni, o zabludama, kako nas vodi u nesreću. Zašto danas ljudi ne vjeruju više u postojanje đavla? Dakle, Gospa relativno često, dakle, spominje, nema straha. Ona, dakle, kad govori o Sotoni, ona nimalo u nama ne producira strah, jel, da se bojimo njega, ali ona govori da postoji Sotona, da djeluje lukavo, da postavlja zamke, da ima maske, da nas želi prevariti, jel, i da to čini. Zašto ljudi ne vjeruju? Sotona želi da mi ne vjerujemo da on postoji. Ja? Ali to je dobar način da nas zavara, jer on nama sve uljepšava. Zamke kad se prave, zamke, na primjer, u šumi, zamke za životinje i tako dalje, jel? Kad lovci, na primjer, to rade, oni zamku ukrase, uljepšaju, da se ne primijeti. Da bude lijepo to. Jeli?
prerušeno. A to je to. Dakle, to isto to na ženi. On se prikazuje kao dobar. On se prikazuje na razne načine kao privlačan, kao simpatičan. To je dobro za čovjeka da živi u grijehu. Grijeh se čini jako zanimljiv, ali posljedice... Drugog dana ukazanja Gospa je rekla vidjelici Ivanki, kada je pitala zašto je došla baš ovdje, Gospa je rekla, došla sam jer ovdje ima mnogo pravih vjernika. Želim biti s vama da vas obratim i pomirim cijeli svijet. Znači ima dvije dimenzije, više dimenzija. Ovaj narod što je pobožan i onda sa njima da pomogne da se obrati cijeli svijet. Znači već u prvoj jednoj rečenici. Zašto je za vas Međugorje važno i u čemu je Međugorje važno i ovi ljudi ovdje i ova župa ovdje? Pa baš ste to dobro sve rekli. Dakle, Gospa je izabrala jednu župu koja se odazvala na njezin poziv. Koja, kaže Gospa, ljudi imaju jaku vjeru. To je istina. Dakle, ljudi su prihvatili Gospu. Bio je vrijeme komunizma. Međutim, ljudi su išli u zatvor, i Fra Jozo koji je išao u zatvor kao župnik, a i mnogi župljani su išli u zatvor. Nisu se bojali ljudi, jer su vjerovali. Ljudi vjeruju, tu je Bog na djelu, tu je Gospa, nema straha. Šta mi se može dogoditi da mi se dogodi bilo što? Ništa to ne znači. Oni vjeruju. I ljudi su prihvatili Gospu, svaki dan išli na misu, molili, postili. I onda su ljudi počeli dolaziti ovdje, jer su ljudi osjetili da je ovdje Bog na djelu, da je tu Gospa. Tu su ljudi, osjetili su da su ljudi zaista svjedoci, zaista žive to. I Gospa je onda na taj način bila prihvaćena i onda je mogla učiniti ono što zapravo i čini danas, a to je da poruku mira prenese do cijelog svijeta. Ne samo župa Međugorje, nego ona želi cijelom svijetu, da cijeli svijet upozna Boga i da cijeli svijet upozna put do mira. A to je put preko molitve. To je put preko molitve srcem. To je put kroz promjenu srca, kroz obraćenje. Gospa je dala često poruke gdje se izravno obraća župljanima. Ona je njih kao prolazila, oni su išli u školu s njome, 3 godine, one ukazanja što su bila od 84. do 87. 3 godine svaki četvrtak. Ona je školovala župljane, učila ih ko malu djecu i govorila im da trebaju biti misioneri. Kad bi nešto napravili loše, ona bi ih opomenila, ona bi ih hvalila, hvala, danas sam radosna, dosta ljudi se odazvalo. Znači, baš onako ko pedagog, učiteljica. To je specifično, nigdje drugdje nemamo zabilježeno da je Gospa cijelu jednu župu učila da postane njezin misionar, da postanu oni njezini misionari. Da, to je zanimljivo, ali to ništa nije čudno, jer to je u kontekstu čudnoga Božjeg djelovanja. Božje djelovanje je uvijek drukčije nego što to mi očekujemo. Evo sad se mi čudimo zašto Gospod tako postupa, zašto je toliko dugo s nama, zašto tako postupa prema jednoj župi, zašto odgaja jednu župu. To je sve, evo možemo reći, i novo i čudno, ali zapravo to je u kontekstu Božjeg djelovanja, kako Bog djeluje, evo i preko Gospe, jeli, i kroz povijest, jeli. Ljudi nisu očekivali da će u izraelskom narodu, malom narodu, jeli, da će taj narod izabrati. Da bude svjetlo drugim narodima. To je smisao izabranja izraelskog naroda. Da će izabrati Davida, a ne njegovu braću. Da će izabrati Mariju, neznatnu službenicu. Jednostavno, potpuno jednostavno ženu. Josipa, apostole. Jeli? Vidioce ovdje. Jeli? Župu Ljudi su se odazvali u prvim, jer takav je bio ozračje, bili su snažni u vjeri i to. Danas je prošlo 38 godina. Da li imate osjećaj da su još uvijek oni tako žarko angažirani ili su zauzeti sada sa drugim stvarima? Dakle,
Župljani su na početku snažno prihvatili Gospu i to je zaista tako. I sve tamo, možda prvo desetljeće do početka rata koji je na ovim prostorima, u blizini bio, jel? Odnosno, tamo krajem 80. godina, kada sve više hodočasnika pristiže u Međugorje, dolaze sa svih strana svijeta. I tada su Župljani jednostavno bili prisiljeni, pozvani, jeli? Nisu prisiljeni, nego pozvani, dakle, primiti ih u svoje domove, jer nije bilo hotela, nigdje ovdje. Bilo je jedan u Čitluku, samo mali, pa tamo u blizini, na moru, na Jadranskoj obali i tako dalje. Ali ljudi su morali negdje spavati, negdje jesti. I Župljani su preuzeli tu ulogu i postali su Marta. Postali su Marta, što je jako dobro. Bogu hvala da su to učinili. Pa gdje bi ljudi spavali? Gdje bi ljudi bili? Jeli? To srcem oni rade. Oni to srcem rade. Oni to stvarno rade. Posebno na početku kad je bilo to, ništa nisu imali, ni uvjeta, ali su srcem primali ljude. Isto tako danas, isto to sigurno čine srcem. Međutim, opasnost je da ne ostanu samo Marta. Marta, Marta, sjetimo se iz ovih riječi, brine se i uznemiruje za mnogo, a zaboravljaš ono jedno potrebno. Jeli, Župljani trebaju biti i Marija, znači moliti. Oni to, mnogi to čine, ne daju se, jer to su kušnje, to su izazovi. Jer kušnja je da budu samo Marta. To je kušnja. Jer zašto je kušnja? Zato što nemamo vremena. Kad se posvetimo hodočasnicima koji dođu u naš pansion ili hotel, mi se moramo potpuno njima dati. Mi moramo se brinuti za njih, za jelo, za smještaj i tako dalje. I nemamo vremena više. Umorni smo. Nemamo vremena za molitvu. To je kušnja. Zato trebamo naći vremena za molitvu. Kako vi kao župnik uspijete da ravnotežite taj vašu dužnost prema vašim župljanima, znači koji su župljani Međugorja, znači njih koje je Gospa izabrala da pomognu njoj u tom širenju poruke spasa za svijet i vaše odgovornosti prema svim tim hodočasnicima koji dolaze iz cijelog svijeta i pritisak koji se radi na vas zbog činjenice da je Međugorje postalo međunarodno marijalsko svetište. Dakle, sigurno nije jednostavno, ponekad i zanemarim Župljane, ne da je hoću, nego jednostavno ne mogu više stizati. Zato što prioritet u jednom smislu imaju hodočasnici. Zašto? To je kao i u jednoj obitelji. Kad dođu gosti u tu obitelj, mi zaboravimo, zanemarimo, odnosno sad nismo mi važni jedni drugima. Važni su nam gosti. Mi pozornost usmjerimo na njih i dajemo njima prostora, mjesta, brinemo se za njih da jedu, tako dalje, jel? Tako isto i ja nekako smatram da trebamo hodočasnicima pomoći, jel? Ono što Gospa govori, da im pomažemo, da im budemo na usluzi, u službi, jel? I naravno onda nemam vremena toliko za Župljane. Ja? Ali evo, trudimo se. Evo i ja se trudim da koliko je god moguće da budem u kontaktu sa Župljanima, koliko god moguće da ih budim, pozivam, da se ne damo, da budemo i Marta i Marija i tako. Da li postoji u Međugorju jedna molitvena grupa koja bi bila samo od Župljana, ljudi koji ovdje stanuju, koji su odavdje, znači koji bi se našli, potpomagali, mogli dijeliti i radosti, i teška iskustva i tako. Da li tako nešto postoji? Da, kako da. Imamo dakle Župljane koji su u trećem franjevačkom redu. Imamo Župljane mlade koji su u Frami, franjevačka mladež. Mnogo ih ima tu. Imamo ih koji imaju u molitvenim skupinama. Na primjer, za djecu. Mole majke, mole za djecu. Svakog četvrtka, mislim da je to.
za svoju djecu, za drugu djecu, sastaju se i mole za djecu. Pa imamo, obitelji se sastaju na molitvu, mole zajedno, tjedno isto tako. Pa imamo razne druge isto inicijative župljana koji dolaze čitati na svetoj misi, moliti krunicu prije svete mise i tako dalje. Naravno, ima i oni koji su se udaljili, koji su zaboravili, dobro, jer njih treba buditi stalno, ali ima i mnogo župljana koji plivaju uzvodno, to znači nisu se pustili, nisu zaboravili Gospu, nisu zaboravili molitvu, ne daju se, bore se, mnogo ih ima. Neki stranci, ja dolazim u Međugorje 30 godina, znači imam ljude koji su bili tu već davno i kojima je žao ona neka izvorni osjećaj, oni mi kažu kako je bilo prije. Ja. Da li mislite da ovo što Gospa zove modernizam može da škodi župljanima? Ovo sada odjednom puta su ovdje hoteli sa 4-5 zvijezda, ali ne znam nija koliko zvijezda, pa autobusi iz cijelog svijeta, pa to neko izobilje koje je došlo naglo u jednu ruralnu sredinu. Naravno, to je, kažem, kušnja i to može jako biti velika opasnost. Ne mora. Može to biti, naravno, to može biti i šansa. Ako sam dobio više sredstava, novaca i tako dalje, mogu više dati. I župljani to čine. Evo sad u četvrtak počinje hodočašće, 8. po redu, međunarodno hodočašće osoba s invaliditetom. Ove godine se prijavilo 2200 iz cijelog svijeta. I župljani ih primaju besplatno. To nigdje ne znam. Možda ima neko svetište, ali mi to činimo već 8 godina. Primaju već 25 koliko godina svećenike na seminar, na duhovne vježbe za svećenike. Su uvijek besplatno svećenike, uvijek ih bude preko 300. I tako dalje. Dakle, mnogo ima. Onda u svoje domove ja znam mnoge župljane koji besplatno svaki put primaju osobe s invaliditetom. Nikad im ne naplaćuju. Tijekom godine, kroz godinu kad dolaze i tako. Dakle, imamo mnogo dobrih stvari. Ne kažem, ima sigurno i slabosti, ali i mnogo kušnji. Modernizam je kušnja. To je nova jedna kušnja, ali može biti i prilika. Dakle, prilika u smislu da provjerim svoju vjeru. Za vjeru su kušnje izazovi. Izazovi da se pokaže, da se dokaže, da se provjeri kakva je vjera. Kakva je li slaba, je li jaka, jel? Dakle, to su sve nove situacije. Izazov je velik. Mnogi, dakle, i padnu, jel, pod tim. Ali, dakle, i hodočasnici su često krivi. Zato što traže ugođaj, traže lift, traže pogodnosti raznorazne, traže televizor u sobi. Ja znam mnogo župljana koji su meni dolazili s pitanjem što ćemo. Gospa rekla ne isključite televizor, jel? Gospa nije protiv televizora, ali kaže isključite ga, pa uzmite vremena za molitvu. To je dobro. Gospa želi da budemo slobodni, da se služimo televizorom. Ali da znamo isključiti, da znamo stati, a ne biti robovi. Dakle, ali hodočasnici traže televizor. I sad su župljani u problemu. Što činiti? Ako kažu ne, i to su mnogi činili, ti hodočasnici odoše dalje i traže drugi pansion, gdje će biti televizor. Mnogi su popustili i onda oni tamo idu. Onda su oni u velikoj neprilici, velikoj kušnji. Što činiti? Evo, dakle, ja znam i za takve slučajeve, tako da... Fra Marinko, šta znači biti pravi vjernik? Gospa je rekla, ovdje sam našla prave vjernike. Šta znači biti pravi vjernik danas? Dakle, našao sam ljude s jake vjere. Mislim, tako nekako. Jake vjere. Dakle, to ne znači da su ovdje bili savršeni ljudi. Bez slabosti. Ne, nipošto. Gospa zna da smo mi slabi, ali ljudi jake vjere
ljudi jake vjere. Imaju slabosti, ali imaju jaku vjeru. To je Bogu najdraže, najvažnije. Sveta Mala Terezija je rekla, Boga najviše zaboli u srcu kad osjeti da nemamo povjerenja u njega, da mu ne vjerujemo. To zaboli i roditelje. Zamislite, dijete tvoje, dijete dođe, dijete nema povjerenja u roditelja. To zaboli roditelja najviše. Pa dijete drago, vjeruj mi. Pa zašto nemaš povjerenja u mene? Zašto mi ne vjeruješ? Dakle, povjerenje je najvažnije. Ili muž i žena. Možemo imati slabosti. Pogriješi muž, pogriješi žena. Ali ako ima povjerenje, to je onda najvažnije. Povjerenje nosi kroz razne situacije. I tu odnos raste. Tu odnos živi. Evo, tako isto i Župljani su imali slabosti, kao svi ljudi, ali imali su jaku vjeru. I to se i pokazalo tako. Jaka, čvrsta vjera u Gospodina. Dakle, biti vjernik ne znači biti bez slabosti, biti perfektan, bez pogreški, nego znači imati jako povjerenje u Gospodina. Naravno, znači i umjeti praštati, znači umjeti prihvaćati križ, sebe, druge. Znači, ne živjeti sam, nego s Bogom, oslanjati se na njega. Znači, naći vremena za molitvu, za susrete s Bogom, jer mi je potrebno to. Znam da ne mogu sam, jer presahne, vjera oslabi. I zato je potrebna mi molitva, potrebna mi hrana. Evo, to je sve obilježje vjernika. Međugorje još uvijek nije priznato od crkve kao što su druga svetišta. Znači, već smo govorili o Lurdu, Fatimi, Kibeho, drugim. Koji je danas stav Međugorja što se tiče crkve? 12.5.2019. smo imali tu lijepu vijest da su sada slobodno je doći sa župom, sa biskupijom na hodočašće ovdje. Šta nam možete reći o tome? Da, to je prekrasna vijest koju su objavili nunci, apostolski nunci u Sarajevu za Bosnu i Hercegovinu, monsignor Luigi Pezzuto i nadbiskup Henry Hozer, apostolski vizitator sa župom Međugorje, tog jutra, što su objavili u župnoj crkvi u Međugorju, to je radosna vijest koja nas je baš obradovala mnogo. Dakle, Papa Franjo dopušta mogućnost hodočašća, da ljudi odluče iz, Francuske, iz Belgije, iz USA ili tako dalje, Koreje, doći u Međugorje, organizirati hodočašće u Međugorju. To mogu raditi na razini osobnoj, na razini župnoj, kao župnici, kao biskupi i tako dalje. I ovdje slaviti i na svečan način svetu misu i tako liturgiju. To je nešto jako veliko. Veliko je to. Do sada je bila mogućnost privatnog organiziranja, ali ne na razini župe, kao župnik ili kao biskup svoje biskupije. I to je bilo, privatno je bilo moguće. Dakle, odnosno, ljudi su na privatnoj razini organizirali hodočašće. A sada dopušteno. Evo, to je dakle nešto veliko. Da li mislite da će to nešto promijeniti, da će doći više ljudi ili su ljudi već tako i tako dolazili zato što su osjećali poziv? Pa ja mislim što su ljudi osjećali poziv, zato su dolazili, a ne zato što je dopušteno. Međutim, može biti za one koji su bili negdje na vagi, negdje, ni tamo ni vamo, bi možda, ali nije dopušteno, pa ne znam baš, i onda nisu dolazili. Sad će možda doći zbog toga što je dopušteno i to će im biti vjetar u leđa, potaknut će ih da onda dođu. Ali najvažnije je ovo da ljudi su osjetili da je tu Bog na djelu. Osjetili. Naprimjer, preko onih koji su dolazili ovamo. Oni su osjetili kroz njihovo iskustvo da je tu nešto autentično, da je tu nešto istinito. I zato su došli. Naprimjer, ljudi iz Južne Koreje. U avion sjedaju, odluče
doći u Međugorje, sjesti u avion, platiti kartu, doći ovamo. Gdje? Na krš i kamen i draču, jeli? Ali to nije važno. Nije važno. Ljudi su dolazili ovdje u prvih godina, nije bilo nikakva hotela, nikakva pansiona. To nije važno. Ovdje je iskustvo vjere, mir koji su pronašli, ljubav Božju koju su osjetili u sakramentu ispovjedi i na druge načine. To nema cijene. To je najvažnije što postoji. Ljudi su spremni platiti odlazak na more, tako malo da se odmore. I to je dobro. A zamislite, zbog nutrine, da se rasterete, da pronađu mir, da pronađu Boga, da se ponovno vrate Bogu, da se vrate jedni drugima. To nema cijene. Ljudi su spremni bili dati zato, jer je to najvažnije. Najvažnije što vidite, u svijetu neki ljudi koji ne vjeruju kažu, a to se može desiti bilo gdje. Pa ja kažem, sjajno, pa zašto se ne desi bilo gdje? Zašto se dešava baš u Međugorju? Ajmo to onda obnoviti negdje drugdje, gdje su možda po nečijem mišljenju bolji uslovi. Po vašem mišljenju, zašto baš u Međugorju? Fraslavko je jednom rekao, Fraslavko Barbarić, pitali su ga zašto se Gospod ukazala baš u Međugorju? Je li se mogla ukazati na nekom drugom mjestu? Fraslavko kaže, jest, sigurno je se mogla ukazati na nekom drugom mjestu, ali u tom drugom mjestu sigurno bi postojala dva brda. Dakle, Gospi su važna i brda za njezinu školu. Križevac, brdo ukazanja. Dakle, važna su ta dva brda. Ona se na brdu najprije ukazala. Zašto? Brdo je, dakle, i svi smo išli na brdo na početku i sad idemo na Križevac i tako dalje. Znači, idem na brdo jer je to poziv da iziđem iz kotline i da krenem prema visini, prema gore. To je onda iskustvo, polagano hodam u molitvi. Na brdu ukazanja molimo krunicu, na Križevcu molimo križni put. Polagano, od postaje do postaje. To je proces. To nije samo izvanjski proces, nego se u ljudima događa unutarnji proces. Nešto se mijenja, nešto se preobražava. Jeli? I kad se planinari kad idu na planinu, onda kaže preporuča se da svako 200 metara da se okrenu prema dolje. Jer ono dolje, ona kotlina, ona svakodnevnica izgleda drugčije kad se gleda s visine. Tako isto i na brdo kad se penjemo, evo ovdje, događa se promjena u nama. Sve je malo drugčije. Evo to Gospod želi da se ta promjena u nama događa. To je ono što bi, dakle, mogla je, dakle, Gospod izabrati drugo mjesto, ali izabrala je Međugorje. Ima svoje razloge, očito, i sigurno je Gospa znala za te razloge i izabrala nas je. I isto tako meni je jedan svećenik govorio, zašto se mora vjerovati? Ne mora se vjerovati u Gospina ukazanja. Jeli, to su privatne objave. Onda ja kažem, a zašto ne vjerovati? Ako nebo govori, ako se nebo otvara, pa nije Gospod došla tu tek tako. Eto, ne znam šta će drugo činiti. Jeli? Došla je iz potrebe zbog nas, jer je nama potreba velika. Jer je svijetu potreba velika. Jer je svijet u problemu. Jel? Dakle, zašto ne? Zašto to ne bi trebalo biti važno? To je važno jer nebo govori. Ali s druge strane i nije važno. Najvažnija je, dakle, objava koja je zapisana, jeli? Ali zapisanu objavu u Svetom pismu ja zaboravljam. Zato je Gospa tu, zato što me želi probuditi. Da postanem svjestan onog važnog, onoga što Bog mi je već poručio i što je već zapisano, ali ja to ne čitam. Zato nam govori, čitajte Sveto pismo. Čitajte. Naš narod je jako vezan za papu. Otkad ja znam za sebe, kada je umro papa, ja sam bila curica, joj, moja baka plače, ja plačam s mojom bakom, umro papa, ko da je član obitelji umro, a to neki čiko na televiziji.
pa onda Ivan Pavle I, pa i on umro, pa i mi žalosni za njim, pa onda, mislim, ta jedna veza koja je sa papom. Ja nikad neću zaboraviti da jedan od velikih dana u mom životu je bilo kad smo mi bili zajedno kod pape 29. novembra 2018. I sjećam se vaše radosti. To je nešto što ja bi mogla sjesti i plakati od radosti vas kad ste došli od tog susreta. Zašto je važan danas papa? I zašto si neki dozvoljavaju? Ja sam čula ljude koji kažu, taj papa je heretik. Ja ne mogu da vjerujem da takve stvari čujem. Znači, sa naše strane, ta velika radost i želja da mu pomognemo, da budemo u njegovim stopama, da sve činimo, da poslušamo što nam on kaže, a sa druge strane ljudi neki koji ne shvaćaju što on radi i koji ga kritiziraju. Da. I neki strašno. Dakle, Papa Franjo je jedan od velikih papa koje smo imali. Papa Ivan Pavao II, Papa Benedikt XVI, Papa Franjo. Svatko od njih je velik na svoj način. To su veliki likovi, veliki, snažne osobnosti i snažne vođe u ovom vremenu, olujnom vremenu. Lađa, crkva, treba je kormilariti. Ja smatram da su to dobri kormilari, dobri pastiri, sva trojica. Papa Franjo također, mnogi ljudi njega ne razume. Ne razume njegove namjere. To, ja mislim, tek nakon godina i godina ćemo mi tek razumjeti što je on htio. Ja ga smatram velikim obnoviteljem crkve, velikim prijateljem ovog svijeta. Jer on želi dobro ovom svijetu. On želi obnovu crkve, a to je bolno, ali on želi reformu crkve. Dakle, ecclesia semper reformanda est. Crkvi je uvijek potrebna obnova svakog dana. I to obnova u Duhu Svetom, jer je Duh Sveti ustanovio. Dakle, i to papa čini, a to se možda nekima ne sviđa, jeli? Dakle, Papa Franjo, doživio sam tu radost zato što sam osjetio da je papi stalo do Međugorja, da je Međugorje važno. To sam osjetio. I da mu je Međugorje u srcu. Da je Papa Franjo Međugorje u srcu. To sam ja osjetio. A zašto neki kažu da on kritizuje Međugorje? Zašto neki kažu da je on usporedio je Gospu u Međugorju, da neki misle da je ona osoba koja radi u pošti, ili ne znam više kako je on to bio rekao. Trebamo razumjeti papu, razumjeti ga, što on želi reći. Ne samo što je rekao, nego što želi reći. A on želi, ja tako smatram, reći da Gospu trebamo razumjeti kao majku, a ne kao poštaricu. A mi je možemo razumjeti kao poštaricu. A što je poštar? Poštar je netko tko ti donese pismo i ti nemaš odnos prema poštaru. Tebi poštar gotovo ništa ne znači. Znači ti toliko koliko ti donio pismo. I ti čitaš pismo. Dakle, ovdje papa želi reći da je Gospa važna, da trebamo imati odnos prema Gospi kao prema majci, koja nam nešto poručuje, a ne samo čitati poruke i gledati kad će poruka nova doći i šta se dogodilo? Ništa. Sad jedna poruka, sad druga, ali ne čitamo poruku. Ne želimo razumjeti što nam Gospa govori. Postoji sadržaj, postoji poziv na obnovu, na promjenu, na obraćenje, na molitvu srcem. Da budemo nositelji mira po svijetu. Ne samo živjeti za sebe, nego živjeti, pronositi mir, drugima nositi. A mi se začahurimo u sebe, i tako da. Dakle, trebamo razumjeti što papa želi reći. Papa je vama rekao te snažne riječi, budite poslušni Monsenjor Hozeru. A vi, ja uvijek kroz vrijeme vas vidim, vi imate veliki respekt prema hijerarhiji. Zašto je važno imati respekt prema hijerarhiji i zašto se sve ruši ako se više ne zna ko vodi? Da, u crkvi postoji hijerarhija i postoji karizma.
I to je onaj, netko kaže da su dva lika, jel, Petar i Ivan, jel, apostol. Petar, hijerarhija, jel, onaj zastupnik, jel, hijerarhije, i Ivan, karizme. Dakle, potrebna je hijerarhija, potrebna je karizma, obnova, duh sveti i tako dalje, ali potrebna je hijerarhija, dakle, neki okvir, vođenje, organizacija i tako dalje. Dakle, jedno i drugo je potrebno i važno. Ako jedno nedostaje, nije dobro. Nije dobro. Međugorje je, dakle, pokret, duhovni pokret, ali potrebna je hijerarhija. Potrebna je hijerarhija. E sad, tu trebamo, dakle, pripaziti. A hijerarhija, biti poslušni, to je važno zato što je potreban vođa. A u vođu treba imati povjerenja. Pastir koji vodi svoje stado treba imati povjerenja da on vodi prema pravom smjeru. Treba imati povjerenja u njega. I zato kad bi sve ovce išle tamo, vamo, jeli, jedna kako hoće, koja ode tamo, ona ode, raspršilo se stado. Svatko na svoju stranu. Dakle, ako bismo mi svi činili što hoćemo, ne bi to valjalo. Zato je potrebno osluškivati što nam govore vođe, pastiri, nadbiskup Hozer koji je nama sada ovdje. Dakle. I nadbiskup Hozer je veliki pastir, dobar pastir. Međugorje je još uvijek župa, Međugorje još uvijek nije svetište. Mislim, mi govorimo za Međugorje svetište, ali pravno ono je još uvijek župa. Da li mislite, kad mislite da bi moglo se proglasiti da je Međugorje zvanično svetište? Pa najbolje je pričekati. Najbolje je pričekati, kao što smo sad dočekali da je Papa dopustio hodočašća, jel? Tako isto i to. Najbolje je, ono, kao što je Fra Slavko rekao, činiti ono što Gospa govori. Dakle, vršite njegove, živite njezine poruke koje nas vode miru, osobnom miru, koje nas vode miru u svijetu, oko nas. Dakle, moliti, postiti, klanjati se Isusu, obraćati se, mijenjati se i tako. To je najvažnije. A ovo sve drugo prepustimo mi onima koji su za to odgovorni, koji znaju procijeniti kad treba, što treba. To je najbolji način, da radimo svoj posao. Gospa je rekla da voli, ima jedna poruka točna, gdje ona objašnjava da joj je ova župa milija nego druge gdje je njezin sin nju poslao. A onda također kaže, nikad ne kaže dragi župljani Međugorja, nego kaže draga djeco i poziva sve ljude svijeta. Onda nam govori kao vi ste izabran narod. Znači ima tih nekoliko razina. Izabrani smo i posebni smo, a u isto vrijeme draga djeco, znači nikad ne kaže specifično dragi Hrvati ili dragi Amerikanci ili ne znam. Znači te zanimljivosti, kako taj dio osjećate? Znači volim više ovu župu nego druge gdje mi je sin poslao i vi ste izabran narod i draga djeco, znači svi su draga djeco. Ma, ja bih to razumio kao majku, kao odnos majke i djeteta. Jel? Za majku je svako njezino dijete drago. Njoj je drago, voli ga. Na isti način, ja mislim na način koji odgovara djetetu. Na način koji odgovara djetetu. Evo, Ezava i Jakova, sjetimo se majka. Nije volila Ezava, jel? Ali na način koji odgovara jednome i drugome. Dakle, Gospa voli ovo mjesto, sigurno ovu župu, zato što su se odazvali. Zato ih voli. Ona ih voli bezuvjetno. Ali joj je drago ako smo se odazvali. Hvala vam što ste se odazvali na moj poziv. Zašto je to drago? Jer ćemo mi onda pomoći drugima. Da se drugi odazovu, da se drugi pokreću, da se drugi obraćaju. A to nas želi, dakle,
želi nas pokrenuti da onda mi pomognemo drugima. Dakle, zato smo joj, evo, možda još više draži nego drugi. Ali to ne znači da druge ona ne voli. Ona voli sve. Svima želi dobro. Jel? Isus je izabrao 12 učenika. To znači da one druge ljude nije volio. Nije. Voli. Izabrao je te takve kakvi jesu. Slabe, siromašne. Ali izabrao je njih da pomognu drugima. Idite po svem svijetu, nosite evanđelje drugima. Evo, to izabire Bog radi drugih. Nas izabire ovdje radi drugih. U tom smislu. Fra Marinko, vi ste katolički svećenik, ali u Župu Međugorje dođu ljudi koji nisu uvijek svi katolici, dođu ljudi drugih tradicija vjerski. I vi, Franjevci, ovdje ih uvijek prihvatite. Mislim, ljudi mi dođu i kažu ja nisam ni katolika, tako sam lijepo mogao razgovarati. Primili su me lijepo, niko me nije osudio, nego sam osjećao da sam dobrodošla. Kakav je vaš stav prema tome? Kako obraćati se ljudima koji nisu katolici, a koji dođu u Međugorje? Pa ja mislim da svima njima Gospod govori draga djeco. To je moje duboko uvjerenje. Jer za Gospod smo svi mi njezina djeca. Svi smo mi, a mi katolici, odnosno koji smo ovdje sada izabrani, smo pozvani kao izabrani židovski narod. Ne za sebe, nego biti svjetlo drugima. Kao i apostoli, učenici. Ne za sebe, nego biti, vi ste svjetlo svijeta, vi ste svjetlo drugima. Nosite to svjetlo drugima. To je naša zadaća. Dakle, mi nismo sad nešto posebno, kako bi rekao, privilegirani. Jesmo u jednom smislu, ali u drugom smislu imamo križ. Gospod kaže, Župljani, vi imate težak križ, ali ne bojte se. Dakle, vidioci, privilegirani u jednom smislu da vide Gospod. Ali, s druge strane, tko je više primio, više će se od njega i tražiti, kaže Isus. Tako da prvi mogu biti posljednji. Tako da, u tom smislu, da svi ljudi koji ovdje dolaze su Gospina djeca. I sad je pitanje što ja vidim u tom čovjeku. Gospod nas uči da vidimo, kaže, molite za ozdravljenje vašeg srca, da srcem gledate Boga i čovjeka. Srcem. A to znači da vidim u tom čovjeku čovjeka, stvorenje Božije, a ne pravoslavca, Srbina, muslimana, anglikanca, protestanta i tako dalje, evangelika, nego da vidim brata, sestru, čovjeka. Naravno da on ima svoje posebnosti i različitost. To je normalno, i Bogu hvala za to. Ta različitost nije prepreka, nego pomoć, raznolikost. Bog je različit u sebi, jedan, ali je različit. To je čudesno nešto. Dakle, danas smo pozvani upravo tu različitost prihvaćati. Muškarac i žena. Ne muškarac i muškarac, ne žena i žena. Bog je stvorio muškarca i ženu. Različitost. To vodi jedinstvo. Dakle, ta različitost je nešto prekrasno. Svi smo mi različiti, svi imamo različito gledanje. I ako smo vjernici, ako smo svi katolici, opet imamo različito gledanje. Na ljude, na situaciju i tako dalje. Tako isto neko je anglikanac, neko je protestant, neko je pravoslavni i tako dalje. Ali, ako smo povezani s Isusom, mi moramo biti jedno. Dakle, nema onda prepreke, nego je to samo bogatstvo. Bogatstvo, imamo različite obrede, različite načine. Ali to govorite za ekumenske odnose među kršćanima. Da, među kršćanima. Dakle, skandal je što mi nismo jedno. Jedno, to znači unatoč različitosti. Mi možemo biti jedno. Jedno. To je, ako smo povezani s Isusom. Pitanje je jesmo li mi povezani s Isusom. Pitanje je vjerujemo li mi Isusu. Pitanje je slijedimo li mi Isusa ili svoje neke
ideje. Dakle, zato nas Gospod poziva, jeli, klanjajte se Isusu. I tu može biti i pravoslavni, i anglikanac, i protestant. Klanjajte se Isusu. Čitajte Sveto pismo. I tako dalje, jeli. Dakle, to je nešto što nas ujedi. Postite. Postite. Dakle, dajte prostora Isusu. Jeli? Kad dajem prostora Isusu, kako je moguće da onda nema prostora za čovjeka? Kad nema prostora za čovjeka, to znači da Isus nije u srcu. Samo još jedno pitanje. Znači, koja je danas, po vašem mišljenju, budućnost Međugorja i također vidioci u tom Međugorju? Koja je njihova danas uloga u ovome što se sad dešava? Da li trebamo da uzmemo i da odemo na kraj svijeta, jer Gospod nas poziva da budemo misionari? Da li da zamislimo da napravimo skupine Međugoraca koji odu svjedočiti o Međugorju? Kako biste vi zamislili sada tu misiju da možemo otići na kraj svijeta? Sa ili bez vidioca? Vidioci su izabrani i oni imaju svoju ulogu, svoje značenje, svoju važnost. Oni su po meni svjedoci, oni su izdržali 38 godina, oni svjedoče, mi smo vidjeli Gospu. I tu nema uzmicanja. Možeš ih ubiti, ali oni svjedoče, mi smo vidjeli Gospu. Možeš ih zatvoriti u zatvor, prije su ih pokušavali u komunizmu, strašili, plašili, tako, nazivali ih lašcima. Ali ne, oni svjedoče, mi smo vidjeli Gospu. Oni su različiti, oni nisu grupa. To je možda malo čudno, ali za mene je to jako dobar znak, kriterij jedan, po kojem možemo prepoznati. Oni nisu grupa, oni se ne sastaju međusobno, ali to je znak, oni nisu dogovorena grupa, nego je Gospa izabrala. Oni kažu, Gospa nas je izabrala, nismo se mi izabrali međusobno. Ja. Dakle, oni su po meni snažni svjedoci, imaju svojih slabosti, itekako, apsolutno, kao i svi mi ljudi. Ali unatoč tome, dakle, Bog ne bira najbolje, niti nas ljubi zato što smo dobri, nego zato što je On dobar. Zato nas On ljubi, zato što je On ljubav. Evo, tako isto i oni. Ali sad, naravno, da crkva prati ukazanja, to je Papa u zadnjoj ovoj izjavi i rekao, da će crkva nastaviti pratiti. Dopuštanje hodočašća ne znači priznanje ukazanja, to znači crkva će dalje nastaviti pratiti, istraživati. I to je dobro, i to je jako dobro, jako poželjno, jako važno, jer je to aktualno. I to prepustimo vodstvu crkve. A mi imamo svoju zadaću, vidioci imaju svoju zadaću, mi svi drugi imamo svoju zadaću. Budimo malo kreativni, domišljati kako ćemo i što ćemo. Pa netko će kao majka Terezija, kao Mary Mills, kao Čenakolo, kao Majčino selo, kao, ne znam ni ja, netko će kao pojedinac, netko će u obitelji, netko će kao svećenik, redovnik, redovnica, netko će molitvenu skupinu osnovati u svojoj župnoj zajednici u Francuskoj, u Belgiji, u ne znam ja gdje drugdje, jeli? U Africi, gdje potaknut Gospi. Netko će organizirati mladi fest, kao što se evo sad po cijelom svijetu to širi. Netko će, kao vi što činite, na svoj način širite poruku i sudjelujete i Gospine ste ispružene ruke. Budimo domišljati, kreativni, otvorimo se Gospi, a ona će nas potaknuti, nadahnuti da onda mi na svoj način širimo mir koji ona želi, mir po svijetu.